Vratili su se polako na teren igrači jedne i druge momčadi, kroz nekoliko trenutaka počeće i drugo poluvrijeme finale kupa nogometnog središta Zaprešić. Nakon prvog poluvremena Bistra kao domaćin vodi 1-0 protiv Jakovlja. U 19. minuti strijelac sa bijele točke iz kazanog udarca kojeg je sam zavrijedio bio je Ivica Vračević. U ostalom utakmica je bila onako izjednačena, Jakovljani su imali nekoliko prilika koje nisu uspjeli iskoristiti, s druge strane Bistra je loše ušla u utakmicu, nisu baš izgledali kao momčad u početnim trenucima, ali kasnije su pokazali zašto su prvaci jedinstvene županijske lige, pokazali su ipak određenu kvalitetu kojom su na kraju i stigli do pogotka. Marko Kučko, to je jedina izmjena koja se dogodila na poluvremenu, ušao je na teren umjesto, čini mi se, Valentina Vrabeca koji je bio na toj poziciji. Ipak Vrabec je dalje u igri, pomaknut je malo prema naprijed, promijenila je Bistra formaciju u nastavku utakmice. Još ćemo tokom susreta vidjeti ko je to napustio teren, pošto je izgleda Vrabec ostao u igri. To su i oba zadnja vezna, Parun i Kukec. Dino Škarica je možda izašao, ipak nije niti Škarica, već je to Dominik Šutalo koji je napustio teren, igrač sa brojem 11. Njega ne vidim na igralištu, ovdje je sad Škarica kod lopte. Traže ovdje gosti pogrešno bacanje auta, to se sada i dogodilo, suđeno je to. Iz Bistre došlo je do promjene igrača, umjesto broja 7 Ivice Vračevića. Ivica Vračević je točno napustio igru, igrač koji je bio strijelac u prvom poluvremenu. Pogriješio sam, Dominik Šutala još uvijek u igri, tamo je otišao na lijevu stranu, sad će ona biti to lijevo krilo, na desnom krilu je Valentino Vrabec, a na desnu bočnu poziciju će stati Marko Kučko. Prekršaj je za Jakovlje, slobodan udarac na nekakvih 30 metara od gola, kod lopte je Igor Horvat. Horvat, ubacivanje u kazneni prostor, Pinjero glavom, ali lako će to uhvatiti Nikola Đurđek. Sada jedne pogreške u obrani Jakovlja, domogao se lopte Veno Smolčić, ali samo za kratko, na kraju uspio zatvoriti Bjelobradić. Malića je blokirao tamo Šutalo, ipak uspjeli su iznijeti loptu Jakovljani. Dinamo imao sjajnu šansu u 11. minuti kada je Piškor proigrao Jukića, ovaj se nije baš najbolje snašao s loptom, ponovo je Jukić u 31. imao priliku, ali je njegov udarac otišao preko gola. Dobro, sad kombinacija Jakovljana, nema tamo prekršaja, ipak postavljen je odlično ovdje Ilija, točnije Roberto Bosnić koji je išao prodor, dosuđen je žuti karton. Čini mi se za Ištuka. Poziva sad Radišić, jednog igrača Jakovlja, ali će i on dobiti javnu opomenu. Gdje sad na razgovor Elvis Batina i on će dobiti žuti karton zbog ovog zaustavljanja Roberta Bosnića.
Jukić, Malić i Batina imaju žute kartone. Momčadi Jakovlja za Bistru su javnu opomenu dobili Nikola Kukec i Ilija Ištuk malo prije. Marko Kučko za Kukeca. Prekršaj je nad Kukecom, slobodan udarac će biti za domaću momčad. Dino Škarica, izvođač ovog slobodnog udarca. Lopta kazani prostor, nema opasnosti za Jakovlja, ali Škarica ponovo ovdje uzima loptu, proigrava na desnoj strani Smolčića. Smolčić ima priliku baciti, ali odustaje od te namjere, pa onda malo je poskočila lopta, prevarila je Filipa Baruna. Može li sad Jakovlja ići u kontru? Probudili su se ponovo njihovi navijači, tamo je Matija Vidaković. Ipak nema prostora za brzi napade, morat će polako kreirati svoju akciju Jakovljani. Dobar skok Ištuka, možda jednog od najboljih igrača na terenu. Da vidimo sad kako će Kučko proigrati ovdje svog partnera na desnom boku. Valentino Vrabec je pod prekršajem kojeg je skrivio Ivan Bjelobradić. Evo sad i prve izmjene u momčadi Jakovlja. Na teren će istrčati Dino Konjevod. Umjesto koga će Konjevod ući? Hoće li se uopće ta izmjena sad napraviti? Piškor će stati na desnu stranu, a Matija Vidaković ide iz igre. Mateo Piškor će preseliti sa lijevog boka na desni. Dino Konjevod će onda stati na lijevi bok i probati malo uvesti hitrine u napadu Jakovlja. Da vidimo sad taj ubačaj i to će biti pogodak. Bosnić je strijelac. 52. minuta, ipak na kraju suđeno je zaleđe, ništa od tog pogotka. Već je ovdje krenulo slavlje Bistrana, ali ostaje 1-0. Prekršaj je Piškora, Ištuk će izvesti slobodan udarac za Bistru. Ide lopta tu na desnu stranu, tu je Marko Kučko koji nije išao na loptu. Bjelobradić. Petir. Na desnoj strani je Malić. Propustio loptu tamo Piškor. Vrabec traži brzo kome izvesti ovo ubacivanje sa strane. Našao je Jukića koji nije najbolje prihvatio loptu i sad će biti ubacivanje sa strane za domaćina, za Bistru. Marko, Marko, sad ti u leđa robi, pa poslije stigneš otvara. Vidim da izgubimo. Ostaje tamo čvrst Pinjero još s loptom i onda na kraju ipak Bistra dolazi u posjed, ali je suđena prekršaj nad Brazilcem. Još jedan slobodan udarac za Jakovlje, ponovo je kod lopte Hrvoje Jukić. Kičo, stigneš u nas!
Jukić u kazani prostor Bistre, Pinjero, Pinjero udarac, završava bloku, ali još je tamo opasno. Na kraju ništa s loptom pametno ga nije napravio Dino Konjevod, bit će samo ispucavanje za Đurđeka, ali evo jedne dobre situacije za Jakovlje u kaznenom prostoru Bistre. Pinjero je došao do prilike za udarac u 55. minuti utakmice, ali na kraju ostaje 1-0 za domaćina. Smolčić. Dobro za Šutala. Šutalo pa Škarica, Škarica će pucati, Škarica, i to je otišlo pored gola, ali sjajan udarac Dina Škarice. Jedanaest pogodaka je postigla Bistra u svom pretposljednjem kolu jedinstvene županijske lige. Od tih 11 pogodaka Škarice zabio čak 4 komada u 36. za 1-0, pa onda za 3-0 u 39. u 47. za 4-0 i u 53. za 5-0. Znači od prvih 5 pogodaka Škarica je postigao čak 4 komada. Kad smo vidjeli ovaj udarac, onda možemo razumjeti i zašto. Da vidimo sada napad Jakovlja, nije baš Vrabec tamo najbolje prihvatio loptu, pa onda opet Pinjero. Ovdje, po mojem mišljenju, se čisto gradio dosuđenje, ipak prekršaj je za Bistru. Rabeca loptu iza leđa, ali zato je to bio Ištuk koji je to pokupio. Sad kreće prema naprijed Valentino Vrabec. Vrabec u momčadi Bistre. Bjelobradić. Daleko ispucavanje Bjelobradića, nije baš bilo najbolje rješenje, ali sad je došao Pinjero u posjed. Pinjero je u sredini, dobro proigravanje ovdje na lijevu stranu, tu je Konjevod, Konjevod ponovo u sredinu i onda ide udarac Jukića, više onako iz očaja, samo je to završilo u bloku Bistre, ispucana je lopta i bit će ubacivanje sa strane za Jakovlje. Pogriješio je sad Horvat, ukrao mu je loptu Dino Škarica. Škarica. Nudimo se Smolčić, tu je i Barun. Još uvijek je Škarica kod lopte, na kraju je uspio iznuditi prekršaj za Bistru, dosta daleko od gola. Ide sad protrčava ovdje Marko Kučko, ne vidi ga ipak niko od suigrača. Smiljeno će to izvesti Barun. Škarica. To je Šutalo. Kukio, siguraj malo, tako, pa ne,
vraćeno do Ištuka. Kontrola igre sad u potpunosti na bistranskoj strani, ali ovdje je Kukec baš zakomplicirao situaciju. Da vidimo sad ovo proigravanje Pinjera prema naprijed za Jukića. Još je u borbi za loptu Hrvoje Jukić. Ovdje je bilo igranja rukom. Na kraju suđeno je samo prekršaj Jukića. Marko Kučko je tamo, čini mi se, igrao rukom, no za to treba provjeriti snimku, jer teško reći ovako na prvu meni, a kamoli glavnom sucu koji sigurno nije imao tamo dobar pregled. Ističe polako 60. minuta, bliže se i kraj je prvih sat vremena nogometne utakmice između Bistre i Jakovlja. Bistra još uvijek ima prednost 1-0 iz 19. minute, kada je strilac bio Ivica Vračević. Konjevod, pa onda pokušaj Batine, nije bio to baš najbolji ubačaj, ali suđeno je tamo, nešto čini se da je bio prekršaj u napadu Jakovlja. Ovdje se priprema još jedna izmjena u momčadi Dinama iz Jakovlja. U igru će ući sa brojem 15 Filip Pirički. Izlazi Elvis Batina koji je igrao na lijevom boku. Pirički je inače vezni igrač, odlazi tamo Pirički na desnu stranu igrališta. Čini se da se Vrabec malo pomaknuo više unazad, igrač koji je igrao kao jednog prednjeg veznog igrača. Sad je on tu na lijevom boku, a Filip Pirički je stao na poziciju centralnog veznog. Sad dobrog proigravanja na desnu stranu, digao je ipak svoju zastavicu drugi pomoćni sudac. Proigravanje sad na drugoj strani na sličan način, ali tamo je zaustavljen Hrvoje Jukić. Dobro programanje Konjovrata, evo sad prilike, udarac Jukića, još je to opasno u kazanom prostoru Bistre. Biće na kraju dosuđena je prekršaj u napadu, ali odlično je tamo Konjevod proigrao Jukića koji je imao prostora za udarac. Na kraju ostaje 1-0 za Bistru, 63. skoro 64. minuti utakmice. Škarica će sad izvesti ovaj slobodni udarac izlaskom Vračevića. On je preuzeo tu ulogu. Vračević, točnije Škarica, odličan udarac iz velike udaljenosti, ali uspije to
zaustaviti Kristijan Pilski. U drugom poluvremenu tek dvije prilike. Pinjero je imao onu šansu u 55. minuti. Malo prije smo zapravo vidjeli onu šansu Jukića na proigravanje Konjevoda, ali sad prvi ozbiljan udarac prema vratima Jakovlja imala je Bistra tek sad u 64. kad je Škarica pokušao i slobodnog udarca. Dobra lopta za Vrabeca. Ipak na kraju nije se najbolje snašao Vrabec. Odličan ulazak Kučka sad na loptu i Bistra je ponovo u posjedu. Barun, proigravanje za Šutala koji je malo zakasnio. Bila bi ovo sjajna prilika za Bistru. Filip Barun je vidio to utrčavanje Dominika Šutala koji sad vidimo da ima laganih problema, ali neće tražiti prekid igre Dominik Šutala. Pod prekršajem Pirički. Pirički baš nije kao što je bilo najavljeno stao u centralnu poziciju, više tamo na poziciji desnog krila. Inače, Jakovlju, ako igra na poziciji centralnog veznog. Sada trk Smolčića, Smolčić ide sam na vratara, Smolčić i to će ući u mrežu. Pogodak Vena Smolčića za 2-0, vodstvo Bistre u 67. minuti utakmice. Bistra je ovdje došla na korak do titule prvaka Kupa nogometnog središta Zaprešić. Niko nije ovdje mogao zaustaviti Vena Smolčića koji je potegao loptu posljednjih ovdje 30-40 metara terena i skroz došao do vratara Đurđeka koji nije uspio braniti njegov udarac. Pružit će se tamo sada i pomoć jednom igraču Bistre. Odlični Smolčić, najbolji strelac Bistre ove sezone u prvenstvu. U prvom poluvremenu nije baš odigrao najbolje, očito ga je Gulić malo probudio na odmoru i vidimo sada u drugom dijelu da je Veno Smolčić sasvim novi igrač. 19 pogodaka je zabio u 29 kola u prvenstvu. Iskoristit će igrači malo ovu situaciju za predah, da popiju malo vode, malo odmore, ipak danas je jedan sunčan dan, naravno to sve utječe na umor igrača. Vidjet ćemo koliko će se još izdržati ovom tempu igre, sad je trenutno 68. minuta utakmice. Bistra ima prednost 2-0 i veoma je blizu tituli prvaka. Još jedna titula ove sezone za nogometni klub Bistra, već sam rekao na početku utakmice, već su prije potvrdili prvo mjesto u jedinstvenoj županijskoj ligi, idu u četvrtu ligu sljedeće sezone, a sada će, ako ovakav rezultat ostane, potvrditi svoju drugu titulu. Evo sad izmjene u momčadi Bistre, ušao je Tomislav Kukec u igru. Iz igre je izašao Dominik Šutalo.
Izbačiš sad loptu, Tomislav Kukec ostao je igrač Bistre, ležati tamo na polovici, igrač Jakovlja, točnije, ležati tamo na polovici Bistre. Broj 11, Dominika Šutala, ušao je 25, Tomislav Kukec. Vraćena je lopta Bistranima i ispoštovali su gosti fair play. Dobar skok Piričkog, ali lopta ipak dolazi do Kukeca, Nikole Kukeca. Sad imamo dva Kukeca u momčadi, Bistre, Nikola i Tomislav Kukec. Centar šut tamo na rub kaznenog prostora gdje se našao Roberto Bosnić. I sad pod prekršajem Nikola Petir. Naravno, nisu baš tu sudačku odluku najbolje pozdravili Bistrani, ali tako je kako je. Jakovljani već vuku svoj napad tu preko lijeve strane. Vrabec pa Pinjero. Suđeno je zaleđe, ovdje čini se ide nova izmjena. Igrač sa brojem 9, Nikola Zrinski, će ući u igru, inače dečko koji je iz Bistre. Danas u dresu Jakovlja. S trojicom napadača sad igra Jakovlje. Izašao je Piškor, ušao je Zrinski, to smo sad čuli preko razglasa. Hrvoje Jukić, Pinjero i Zrinski su u vrhu napada. Sada Jukić tamo traži loptu, Zrinski vreba situaciju koju bi mogao doći do lopte. Ona je sad skroz u pozadini, ali sad ju je uspio ukrasti. Ovdje Smolčić, ide Škarica, ali Škarica je zaustavljena, nije imao dovoljno snage izdržati još jedan trk ovdje po desnom boku. Horvat pa Petir. Petir na Zrinskog. Inače, Nikola Zrinski je spomenuo prije utakmice da ga trener nepravedno zanemaruje, da bi trebao više igrati. Evo, sad je dobio priliku kao zamjena, vidjet će moći li poslužiti svoj momčad i možda zabiti koji pogodak za Jakovlje. Otišlo je sad dosta igrača tamo u kazneni prostor Bistre, ubačaj je samo do Đurđeka. Odlično prima loptu Smolčić. Škarica. U zaleđu je bio Vrabec, ali uspio je na kraju
popraviti svoju poziciju, ide ubacivanje i sad prijetnja za Jakovlje, ovdje stigao do lopte, Tomislav Kukec raspali, ali lopta odlazi pored gola, odlično se ovdje snašao Kukec, pričekao je grešku gostujuće obrane, ali je udarac na kraju je manjkao preciznosti. Bjelobradić za Horvata. Tu je Malić. Nema prekršaja. Jukić je uzeo tu loptu, vratio do Horvata. Na lijevoj strani se otkriva Vrabec. Ima Vrabec prostora ispred sebe. Vidjeli to njegov suigrač, izgleda da ne, ide sad napad tamo do njega, Vrabec ubačaj je, Jukić malo kasnije, ispred Jukića Ilija Ištuk. Udarac iz kuta sad za Jakovlje. Evo sad prilike, Pinjero! Pinjero je pogodio gredu i ništa da je pogotka. Ništa da je pogotka, na kraju je dosuđen prekršaj nad domaćim vratarom. Pinjero je sjajno odradio tamo posao, ali ipak nije imao sreće. Lopta je pogodila gredu, pala je na crtu i onda ju je pokupio domaći vratar Nikola Đurđek. Najbolja prilika za Jakovlje. Na cijelom susretu, 76. minuta, još nije prekasno da se vrate u ovu utakmicu, gube 2-0, ali ništa još nije izgubljeno. Vrabec, Valentino Vrabec. Prolazi pored Luke Vrabeca, Vrabec povratna lopta do Škarice, Škarica nije to uspio primiti, na kraju ništa da te šanse Bistre, bit će samo gol out za Jakovlje, za njihovog vratara Kristijana Pilskog. Manje od 15 minuta ostalo je do kraja utakmice. Dobar skok Pinjera, ali onda loše proigravanje Nikole Zrinskog. Upaljene su sad i dvije baklje ovdje na igralištu u Bistri. Nadamo se samo da neće završiti na terenu, vjerujem da neće, sudeći po godinama koje imaju ovi mali pod velikim navodnim znakovima huligani. Smolčić. Opet ovdje je čvrst Kučko, pa onda vraćena lopta, imali tu kakve ideje kroz sredinu, Škarica ne može primiti ovdje loptu pored Filipa Piričkog. Primio Pirički sad loptu na strani, dao ponovo u sredinu, tu je Horvat. Horvat, da vidimo sad Pinjera. Pinjero, povratna lopta i opet Pinjero u kaznenom prostoru, imali ovdje prekršaja za kazneni udarac, kaže Radišić da ništa od toga, pokušao je sad Pinjero iskoristiti tamo situaciju, pošto se našao između dva protivnička igrača, teško je reći na prvu, je li tu bilo kontakta ili ne, sve o svemu, lopta je za Bistru, ispucavanje još jednom za Nikolu Đurđeka. Come on.
Evo sad pogreške u obrani Jakovlja. Smolčić je išao sam 1-1 protiv Bjelobradića, ali Bjelobradić se dobro postavio. Jakovlje je imao u ovim trenucima problema sa iznošenjem lopte. Vratio je Horvat do Petira. Petir na desnu stranu, tu je Davor Malić. Onda Pirički. Pirički pa Horvat ne nalazi Pinjera naprijed. Horvat. Prolazi sad Pirički, daje za Zrinskog, Zrinski za Pinjera i sad dobra kombinacija, ipak nije stigao Konjevod do ove lopte, vraćeno je do Vrabeca, Vrabec u sredinu, došao je ponovo Konjevod do lopte, Konjevod ne nalazi Jukića, odbila se lopta do Vrabeca, ubacivanje Zrinski u skoku, pa onda Pirički, dobro se zagradio Pirički, može li do lopte, ipak ne, bit će ubacivanje sa strane za Jakovlje, Pirički to želi odmah izvesti, dao je za Malića, zaustavljena je igra, ostao je ležati igrač Bistre. Ušli smo i u posljednjih 10 minuta utakmice. Bistra vodi 2-0. Strelci su Vračević i Smolčić za domaću momčad. Konjevod za Zrinskog. Zrinski je tražio Pinjera, ali ga nije našao tamo gdje je htio i bit će na kraju samo lopta još jednom za Đurđeka. Smiro je loptu Malić. Pirički. Pirički za Zrinskog, ali bila je to preslaba lopta. Vidi se sad umor kod igrača, nema više one trke, one želje kao u prvih sat vremena utakmice. Vlasnika Opel Astre da se bakne sa ulaza. Opel Astra vlasnik. Ide sad ovdje po desnoj strani Barun, ipak je zaustavljeno, okružila su ga čak 4 igrača Jakovlja. Horvat. Vratite se na teren, je ozlijeđeni Marko Kučko. Odlično čitanje igre Bosnića. Smolčić. Još uvijek Smolčić. Lijepo na desnu stranu, tu je Vrabec. Nije odlučio Škarica proigrati Vrabeca tamo po desnom boku. Sada je Kukec. Bravo Marko!
Pinjero je pokušao ubaciti loptu, odbila se ona od Marka Kučka i bit će udarac iz kuta u 85. minuti utakmice za Jakovlje. 2-0 i dalje prednost Bistre, curi polako vrijeme gostima. Uspio sad izbaciti, čini mi se, Vrabec, ali traje još to opasnost. Srušena su dva igrača Bistre u njihovom kazanom prostoru. Otvara se prostor sad na drugoj strani. Smolčić ide 1-1. Smolčić protiv Horvata. Smolčić nalazi Škaricu. Škarica neće zabiti. Udarac iz kuta je za Bistru. Odlična obrana na kraju Kristijana Pilskog. Odlična akcija Smolčića i Škarice. Škarica istrča ovu kontru i na kraju umalo bio upisan u strijelce. Još jedna promjena u momčadi Bistre. Ulazi Filip Šurlan. Ide van, čini mi se, baš Dino Škarica koji je sad malo prije sudjelovao u ovoj akciji. Hoće li se pričekati možda sa udarcem iz kuta ili sad ide ta izmjena. Izlazi van Dino Škarica, odličan je posao je obavio Škarica. Imao je jedan onaj udarac iz slobodnjaka koji je umalo završio u mreži gostiju. Dobra utakmica svakako za polušpica nogometnog kluba Bistra. Ulazi napadač Filip Šurlan. Filip Baruna je izvođač ovog udarca iz kuta. Ide to na drugu vratnicu. Tamo nema nikoga, ali sam samcat je Davor Malić to odlučio izbiti van u još jedan udarac iz kuta. 87. minuta utakmice. Još jedna promjena igrača umjesto broja 8. Dine Škarice, ušao je broj 9. Filip Šturlan. Dobro ubacivanje, tamo je Bosnić bio u skoku, ipak spriječen taj je prvi ubačaj. Još jednom je Bosnić na drugoj vratnici, promašio loptu sad Bosnić. Izvrsna prilika za Bistro da definitivno ovdje stavi točku na i. Još ima nešto vremena za Jakovlje, ali teško mogu doći ovdje do potpunog preokreta. Mijenjaju opet Jakovljani. Ući će sad u igru Ivan Frkanec. Izašao je Hrvoje Jukić. Najopasniji je bio u prvom poluvremenu Jukić. Ali njegova igra posljednjih desetak minuta. Vidjet ćemo što može Ivan Frkanec. Još jedna promjena igrača umjesto... Ide sad kontra Bistre, ponovo su Jakovljani izgubili loptu, ali nema dobrog proigravanja prema naprijed. Tamo je sad Filip Šurlan. Dragi gledatelji, nemojte se razići sa sportskog Konjevod. Centra Bistre, jer poslije završetka utakmice bit će podjela medalja i pehar će uručiti predsjednik nogometnog središta Zapršić Zoran Družanović. Pinjero traži ovdje loptu u noge Konjevod. Pinjero ga je htio proigrati tamo prema naprijed, na kraju ništa da svega. I da još jedna izmjena. Leonardo Cvok će ući za Bistru. Izlazi strijelac drugog pogotka, Veno Smolčić, najbolji strijelac Bistre.
ove sezone u prvenstvu. Dobit će zasluženi pljesak Veno Smolčić, pozdravit će naravno i tribine, a u igru ulazi već spomenuti Leonardo Cvok. Ističe polako 90. minuta utakmice, 4 minute sudačke nadoknade. Kod Bistre došlo je do promjene igrača umjesto broja 10. Vene Smolčića ušao je broj 28. Leonardo Cvok. U sudačku nadoknadu Jakovlje ulazi sa dva pogotka za ostatka, da vidimo sada je udarac iz kuta. Gužva je tamo u kaznenom prostoru, Zrinski ide, pa onda Pirički udarac, prijeti kontra, naravno Jakovljanima, ukoliko sad izgube loptu, uspio je zadržati Luka Vrabec, prebaciti na desnu stranu, još jednom je centaršut, Pinjaro nije baš najbolje primio loptu i na kraju izbije na to van granica igrališta. Brzo je to izveo Konjevod. Žuri se naravno sada Jakovljanima, tu je Luka Vrabec. Vrabec traži Piričkog, bit će zaustavljen taj pokušaj gostiju, pa sad Malić tamo traži loptu, izbiće Ištuk. Vrabec, Pinjero na rubu kaznenog prostora, ponovo ne može do lopte, nema prekršaja, Konjevod, udarac Konjevoda, pa onda Zrinski, pokušava Zrinski, ali neće lopta proći tamo blok, nije to bio točnije Zrinski, nego Ivan Frkanec, koji nije uspio putiti udarac, ovdje na drugoj strani, već Šurlan, i onda lijepo ovdje dribling po desnom boku, imali Šurlan dovoljno snage, on je igrač koji je malo priušao u igru, nije mogao ipak do lopte pored Ivana Bjelobradića. Horvat ponovo tamo traži stopera, Petira. Otišao je dosta daleko Petir i onda poslao loptu samo do Valentina Vrabeca, do suparničkog igrača. Ide sada Vrabec u prodor. Vrabec prošao je trojicu igrača. Vrabec ide, Vrabec sam, napada ga drugi Vrabec. Luka Vrabec iz protivničke momčadi. I kraj će biti udarac iz kuta za momčad iz Bistre. Čini se da je ovdje zapravo sve gotovo. Bistra je uzela i svoju drugu titulu ove sezone. Nažalost, nisu uspjeli ući u finale županijskog kupa. Nisu uspjeli i taj je korak ostvariti. Da su to napravili, igrali bi sljedeće sezone kvalifikacije za hrvatski klub, kup. Kurilovec ih je porazio sa 2-0. Kurilovec će igrati sa Savom iz Strmca. Zapravo oni su već igrali danas također utakmicu, tako da već se zna i ko je prošao u finale hrvatskog kupa. Inače, Bistra ima sjajnu sezonu iza sebe. 29 utakmica u prvenstvu, ostvarenih 73 boda. Upisali su 92 pogotka, primili su samo 16 u 29 utakmica. Dinamo Jakovlje također ništa loši od Bistre. To su dvije momčadi koje su koje trenutno predvode tu kolonu u jedinstvenoj županijskoj ligi. Jakovljani su imali, dakle imaju još uvijek 9 bodova manje od Bistre, ali također sjajnu gol razliku, 72 zabijena pogotka, 27 primljenih. Da vidimo možda i njihovu posljednju akciju. Pinjero će pokušati ubaciti, ali tamo je još jednom Nikola Đurđek, koji je danas bio siguran u svim svojim izlascima na ova ubacivanja nakon kornera iz slobodnih udaraca. Dosta siguran je danas svakako bistranski vratar. I to će biti kraj. Bistra ima novu titulu. Sa 2-0 su pobjedili danas Jakovlje, Smolčić i
Vraćajuć su strijelci, Jakovlje je pružilo dobar otpor u prvom poluvremenu, malo su pali pred kraju utakmice i na kraju Bistra zasluženo slavi. Hvala vam poštovani gledatelji na pažnji i ostanite svakako uz programa Televizije Zapad do idućeg utakmice. Lijep pozdrav i doviđenja. Nikola Đurđević.